Ne, svakako. To... Ba, naravno, pa dakle, naš kolega Nino Raspudić je zatražio sazivanje sjednice odbora za medije i prikupljat ćemo danas potpise opozicije da se ta sjednica odbora za medije dogodi. I osim toga, ja vam ovdje sada kažem kao predsjednik antikorupcijskog vijeća, ja sam spreman, ako ne prođe na odboru za medije, to napraviti na antikorupcijskom vijeću, ali ja moram imati garanciju da će meni se ljudi odazvati. Dakle, ja ne mogu sazivati, ja sam sazivao niz sjednica antikorupcijskog vijeća, niti mi se odazivaju ministri, niti glavna državna odvjetnica, ja tu ispadam nekakav egzibicionist koji nešto saziva, nitko ne želi doći. Dakle, ja ovdje pozivam, ako ima ljudi koji su spremni doći, ako su spremni doći urednici medija, dakle, ljudi koji imaju saznanja o tome, neka mi se jave da vidim možemo li mi uopće, imamo li ljudi koji su relevantni, dakle, ne možemo tu dovoditi nekoga ceste da nešto govori, a da nema, da nije bio dio struktura i da nema informacije, ali ja sam spreman to, ja sam to spreman organizirati, evo, odnosno, ne mogu sam, ali nadam se da ću dobiti potporu kolega u antikorupcijskom vijeću. Kada očekujete novog ministra?